Voleo je mnogo puta, ali ovako nikad nije. Zbog neverstva njeno majko, nemam sna, a noć me bije. Otišla je iz života, ali zbog duše nije. Otišla je iz života. Ali zbog me duše nije. Otišla je iz života, ali zbog me duše nije. Glas prijatnog goštenja za sve goste. Odvijaka Stefana, da zavolim opet i da ruke pružim i da kažem opet ću da ljubim. Da zavolim opet, da ostavi, kako da se smiri, kako zbogom ljubavi da kažem, oženjen sam kao živ. Kako želim da ostavi, kako da se smiri, kako zbogom ljubavi da kaže, oženjen sam kao živ. Odvijaka Stefana, za sve dovištenje. Mogu da volim i da budem volje, ljubit ću i neću da se stidim. Nema pjesme, ne veselja, dok moju liko ne zapjeva. Nema pjesme, ne veselja. Evo mi još jedno specijalno Odvijaka Stefana. Sjetiš što sam tvoj ljubav grao, oprosti što ti ljubavi sam dao.
Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja, kao što je na nebu, tako i na zemlji. Hljeb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u iskušenje, nego nas izbavi od zloga. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvijek i u vjekove vjekova. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Otče blagoslovi. Hriste Bože blagoslovi, jele piće slugama svojim, jesi blagi čovjeku ljubjestvo, da se vijekova vjekova. Amin. Neka je na zdravlje, na spasenje molitva. Izvolite, sjednite, malo će se ujak obratiti, pa ćemo još koju nazdraviti. Sjednite. Je našem srpskom rodu i tradiciji ovo krštenje. Zahvaljujem se svima koji su došli. Ovdje ima mnogo ljudi iz Banja Luke, iz drugih krajeva, iz Sremske Mitrovice, iz Slovenije, iz Italije. A najvažnije za mene lično danas, to je jedan veliki čovjek koji je mene lično držao na krštenju, a to je koju najviše hvala, jer Australija nije tako blizu, a za mene i za moga oca i za moju porodicu nije daleko. Čujemo se, viđamo se kad može. Pored svih svojih obaveza ti si opet prihvatio da budeš kum i tvoj sin Đorđe našem kumu, odnosno vašem Mihajlu. Vama svima još jednom hvala. Ja nisam neki govornik, bilo je od srca, ali ovdje ima jedan čovjek koji mnogo bolje priča i od mene i ustupit ću mu riječ. To je naš veliki prijatelj, veliki sveštenik, otac Radivoj Vujanić. Izvolite, oče. Ovaj aplauz je bio svakako za njega. Ja ću da se obratim našim dragim kumovima, stihovim i dragim gostima. Šta reći posle ovako lijepih riječi? Kada suza navire, vidim da istričevi plaču od radosti za kako je to on lijepo sročio kao budući sveštenik. Nadam se da će biti mnogo lijepih propovjedi iz njegovih usta kad jednoga dana obuče mantiju. Danas se radujemo povodom krštenja našega Mihajla. Neka njegovo krštenje bude sretno i njegovi dani u njegovom životu sretni, od Gospoda blagosloveni, da korača u duboku starost, u zdravlju, veselju, Božem blagoslovu i svakom dobru. Čestitam na izboru kumstva i nam pominjem, dragi kumovi, veće časti u rodu srpskome nema no kumovati. Onoga momenta kada se neko pozvao da budete kum, to je najveća čast koja može pripasti jednome čovjeku. Ali svaka čast ima i svoju obavezu. Obaveza jeste kume da svoje kumče vaspitavate u pravoslavnoj vjeri. Neka je sretno od Gospoda blagosloveno i kumstvo, da i jedni i drugi dočekate duboku starost u zdravlju, veselju, Božem blagoslovu i svakom dobru. Ja moram priznati da sam Mihajla malo prvi put video, pomazio ga i pitao: Mihajlo, koja ti je sljedeća želja? Koji je prioritet u kući Maksimovića? On kaže kratko ujna. Pa neka ujna, neka se na tome polju radi već sutra, da dođe i ujna u kuću, da domaćini dobiju snaku, puno unučadi, pravunčadi, sreće, zdravlja, ljubavi, svakoga dobra, a vama prijatno ovo večer. Nadam se i čuo sam, lijepo su muzičari zabavljali, bit će još ljepše muzike, prijatno večera živjeli. Još jednom.
gradu, pa s desne strane ima pekar. Za pekar ima crvena kuća. Znaš kako, kolege, da u ovoj kući ima 4 jednostavna stana. Ja ću napraviti još 2 u koliko je. O, 6, ovo imam ja i sada, imam sve posljedne. A da, kad iznajmi, napravit ću dogodne 6, iznajmi sve, Neću više u Sloveniju. Slatka mi je pobogona, samo jednu valila, evo se bez mikrofona. Samo pjevačicu, i naću ti mikrofona. Nek mi pjeva kod kuće, kako poželje. Evo me opet u kraj starom, pili pjeva sa istim žarom. Evo me opet u kraj starom, pili pjeva sa istim žarom. Nema kraja, bez rodnoga kraja, iz rodnoga kraja, mi bili me bez krajine. Od kumova specijalno. Evo me opet, drugovi moji, ne stanu kućo, došli pa stoji. Evo me opet, drugovi moji, ne stanu kućo, došli pa stoji. Nema kraja, bez krajine. Od Đurđeva. Da mi igra kad večer noćima u krug, da je muško bilo mi prago igru. Urezat će njeno ime, da će zlatan sad, da je muško bilo mi prago